Pjevali su i plesali i političari diljem Hrvatske, jer dogodine će trebati uvjeriti građane kako će im život, biti bolji baš uz njihove političke taktove. Kako će oni provesti Božić i što očekuju od super izborne godine, to je provjerila naša Dana Šošić. Dok se čeka dolazak Božića, zdravicu na zagrebačkoj špici i druženje na Badnjak nisu preskočila ni brojna poznata lica i političari. Ovo su rijetki trenuci kada mogu biti doista s obitelji zajedno, provesti Božić i zapravo svoje blagdane i Novu godinu i onda idemo iza Nove godine u nove pobjede. Uz dobre želje sve je spremno za dolazak Božića. Bakalar. Pripremljen na jedan način na koji se priprema u mojoj obitelji. Mi smo porijeklom iz Dalmatinske Zagore. Da se malo odmoriti od posla za blagdane. Super. Malo i tako. Sljedeća godina. Da. Biće puno bolje nego prošla. I za Portenovu. Da, i za osobno. Za Vujnovce. Molim? Za gospodinu Pavlu Da. Ajde, sad je božićno vrijeme, nemojte me sad snimati. Blagdane u Splitu provodi bivši ministar Filipović, koji je nakon afere Mreža kao i njegov savjetnik ekspresno ostao bez pozicije. Danas su u dobrom raspoloženju, ali bez izjava. U gradu pod Marijanom Bakalar je dijelio splitski gradonačelnik. Dok se njegov zamjenik držao kuhače, on pjesmi i plesu nije odolio. Svi su Splićani izašli u grad, danas ćemo ih počastiti bakalarom i fritulama, a onda ćemo svi zajedno doma se povući i proslaviti Badnjak u krugu obitelji. Predak je to uoči iduće super izborne godine. Idem sa mužem i djecom kod roditelja, tamo ćemo dočekati Božić. I onda nakon toga idemo kod svekra i svekrve u Njemačku i tamo se isto jako veselim jer se nadam da ću zaista imati nekoliko dana potpunog mira od politike. Namjeravam se zbilja malo isključiti i odmoriti jer nas čeka velika izazovna godina. Mi govorimo o dvije po hrvatskom političkom smislu, ova koja radi i ova koja obstruira, ova koja čeka naslovnice medija kako bi onda imala povod nešto bar reći u medijskom prostoru, nemaju nažalost niti jednu ideju za boljitak Hrvatske da je ponude. Oko jednog se svi slažu, građanima žele veseliju i bolju 2024. Mir, radost svima vama